dan, dobro večer svima koji ste došli. Hvala Davorka na pozivu da, kao što si sama rekla, prvi put predstavim projekt Crno brdo u Šibeniku. Jako mi je drago što uopće imam tu priliku i u jako dragom prostoru Azimuta. U biti nekako mislim da je kad god spominjem ovaj projekt započinje uvijek s ovom fotografijom koja prikazuje adresu na kojoj sam odrasla, znači Krila Stolnici 14 i nekako mi je uvijek bilo zanimljivo da se ta tvornica spominje u samom nazivu ulice, a da te tvornice u periodu kad sam ja živjela tamo praktički tvornica više nije ni radila, niti je skoro postojala, dosta toga, većina pogona iz grada je već bila srušena. Svi koji su iz Šibenika znaju da se radi o tvornici Elektroda i Ferolegura, ili kako je iskraćeno zovemo TEF, ali s obzirom na to da nisu svi Šibenika, onda ću dati barem par kratkih rečenica u uvodu kontekst o čemu se točno radi. Dakle, ovo je fotografija Ante Baranića koji je radio u tvornici TEF-a, koji je poznati šibenski fotograf i koji mi je ustupio na korištenje dosta negativa sačuvanih koji baš prikazuju život tvornice. Dakle, tvornica se nalazila, gotovo cijelo stoljeće se na toj istoj lokaciji, tik uz obalu, naravno zbog toga što je bilo najjednostavnije brodom dovoziti rudaču iz drugih zemalja, se nalazilo biti na toj poprilično atraktivnoj lokaciji i naravno da možemo dovesti pitanje izbor, iz naše perspektive, izbor svih tih brojnih lokacija na Jadranskoj obali, ali s druge strane jednostavno je kontekst vremena bio drugačiji, potrebe su bile drugačije. Tako da na toj istoj lokaciji se gotovo 100 godina nalazila tvornica, ali je mijenjala proizvode koji su se proizvodili i mijenjala je naziv, ali većina Šibenčana pamti je kao tvornicu Elektroda i Ferolegura. I ono što, znači 90-ih je, kao i brojne druge tvornice, pala na neki način kao žrtva rata, ali kao i žrtva nekakvih društvenih promjena. Ovo je ilustracija Gorana Radoševića koja krasi novine o kojima ću kasnije nešto više, ali svi Šibenčani u biti se sjećaju tog trenutka rušenja dimnjaka koji je na neki način poprilično simbolički prezentirao taj nekakav krah šibenske industrije i drastičnu društvenu promjenu iz tvornica u okretanju prema turizmu i nekim drugim granama gospodarstva. Ali problem, nakon što je tvornica zatvorena, ostala dosta problema koji su ostali nakon proizvodnje. Ovo je fotografija iz monografije TEF-a, ali možete vidjeti da se naravno u periodu rada tvornice nusprodukt, takozvana troska, silikomanganska i feromanganska troska, se praktički bez nekog preciznog plana se gomilala svugdje okolo po terenu tvornice. Teren tvornice je inače izuzetno velik, veći je od samog povijesnog centra grada Šibenika i naravno da iz naše perspektive se sve više razmišlja o tome kako iskoristiti taj teren. Nažalost, čini mi se najčešće razmišlja u kontekstu turizma i stranaca, ne toliko kako da mještani i građani Šibenika koriste taj prostor. Ali čisto par fotografija da vidite na koji način, koje sve oblike ta troska, znači uz produkt proizvodnje Ferolegura, koje sve oblike poprimala. Ovo je inače fotografija iz Zablaća oko Slanog jezera, gdje se i za vrijeme rada tvornice praktički gomile te troske su se nasipale na više lokacija. Ponekad izgledaju ovako i recimo mislim da su i strukture poprilično zanimljive, a ponekad izgledaju ovako i nekako podsjećaju na nešto što dolazi iz svemira, a ne sa zemlje, ali ovo je recimo fotografija s Jadrije jer je jedan cijeli dio tamo blizu pristaništa broda praktički nasut troskom, a onda je nakon toga nasut ovaj klasičan šljunak, tako da svugdje pomalo provire troska i u biti se na više lokacija u okolici Šibenika nalazi. I ovo su još neki primjeri. Dakle, kad bi ona izlazila iz peći, bi se bila u velikim gromadama raznih veličina
ali u procesu sanacije otpada, koji je jedna politička trakavica koju je bilo teško uopće iz moje perspektive, s obzirom na to da nisam stručna u tom području, a i s obzirom na to da mediji nisu toliko možda, jednostavno teško politički popratiti sve političke probleme i probleme oko sanacije otpada tvorničkog. Pokušala sam koliko je bilo u mojoj moći, ali ono što sam u biti najviše saznala je da su tijekom sanacije, da bi se, pošto su u ovim komadima troske su se nalazili još uvijek vrijedni metali, koji su se usitnjavanjem tih velikih stijena, koji su puno teži recimo od običnog kamena, usitnjavanjem su se u biti izvlačili vrijedni metali, usitnjavanje se provodilo u dvije faze, tako da kad se ovo usitni dobije prvo nekakve veličine šljunka kamenčića, a onda praktički završna faza, nakon što se sve iscijedi što se može iskoristiti, završna faza je gotovo prah. Tako da recimo ovo je jedna fotografija prije par godina snimljena na tvorničkom terenu u Šibeniku i mislim da se ova ista gomila još uvijek nalazi tamo. I tako da ovdje možete vidjeti da se radi poprilično sitnom prahu koji kad puše vjetar itekako raznosi svugdje okolo. Naravno, kod te troske, iako troska nije niti najopasniji otpad tvornice elektroda Ferolegura, navodno su fenolne vode koje su ostale od proizvodnje elektroda puno opasnije, ali ova troska je jednostavno vidljivija okom i nekako je imao u puno većim količinama. A ono što je mene nekako, znači činjenica da sam odrasla pored te tvornice i to upravo u periodu kad se provodila ta sanacija otpada, više firmi je provodilo sanaciju pa se ne bi poštovali ugovori, pa bi se onda raskinili ugovori, pa to je jednostavno toliko kompleksno da mislim da nema smisla da vam sad to uopće pokušavam sve prepričat, ali ja sam tek nakon što sam diplomirala, dvije godine nakon sam u biti vidjela na televiziji nekakvu reportažu u kojoj se spominjala problematična sanacija tog otpada na način da se između ostalog se ta troska usitnjavala na otvoreno bez ikakve zaštite i neki znanstvenici su smatrali da je to moglo ostaviti i nekakav trag na zdravlje ljudi koji su živjeli okolo i moram priznati da je meni biti da se upustim uopće u cijeli ovaj proces potaknuo me strah. Doslovno strah za zdravlje svoje, za zdravlje svojih roditelja koji su još uvijek živjeli u blizini i nije da niko nije ništa pokušavao, zvali bi ljudi, ispitivali, jer to bi tako užasno smrdilo, pogotovo kad bi kiša padala, ali jednostavno bi nas i uvjeravali da sve to u redu. Ali nekako mi se činilo kad sam tad već bila premlada i nisam mogla biti dovoljno svjesna problema da nekako mogu barem sad pokušati nešto iz pozicije vizualne umjetnice napraviti, a istovremeno naravno s jedne strane me zanimaju nekakvi radovi koji imaju nekakvu društvenu korisnost, društvenu podlogu, ali isto tako me zaintrigirala ta nekakva vizualna impresija ovih vrta koji jednostavno izgledaju jako zanimljivo i kao da se radi o nečemu nezemaljskom i nekako sam pokušala što više iskoristiti tu začudnost vrta troske. Ovdje sam stavila samo par screenshotova sa Google Eartha kroz više godina, znači ovo je teren TEF-a, na ova lokacija ovdje je u biti gomila troske na koje kasnije, kao što sad možete vidjeti na ovim budućim slikama, kasnije uređena plaža, prva gradska šibenska plaža Banj. A sad kad se vraćam se opet na početak, znači možemo primijetiti da prije sanacije terena je dosta te troske bilo ili pod zemljom ili okolo se svugdje nalazila, onda se pomalo to počelo usitnjavati, pa vidimo da se sve više teren počinje sivit. Ovdje je već odvežen dobar dio troske, ali još uvijek ostao i u Šibeniku, a naravno sad ćemo vidjeti i gdje je odvežen. Uredila se dakle, ta gradska plaža koja po mišljenjima nekih stručnjaka i nije baš trebala biti na toj lokaciji jer smatraju da nije dovoljno očišćen teren od tvorničkog otpada i recimo ovo je nekako recentno stanje na kojem još uvijek možete vidjeti i golim okom da se sivi još nešto, a to je očito troska i ko zna što se još nalazi ispod zemlje. Mislim da je u zadnjem izvještaju firme TEF koja još uvijek postoji,
iako tvornica ne postoji, da je javno izašlo da se nalazi ipak još uvijek otpada, iako se često u medijima spominje da nema ničega više, tako da mislim da nismo problem samo prebaciti nekome drugome, nego i Šibenik ima još uvijek problema s tim. Dakle, dobili smo tu plažu Banj. Ovo je isto jedna ilustracija Gorana Radoševića koja se nalazi također u ovim novinama. Meni je nekako u biti bila fascinantna ta činjenica da je gomila brda troske koja da se samo prebacila nekome drugome da bi na neki način mi se riješili toga, a dobili istovremeno plažu. Ovo je jedan citat koji se isto nalazi u tim novinama, koji mislim da dosta dobro opisuje recimo problem te troske. Znači čak iako neki uvjeravaju da ona nije uopće opasna, mislim da je, znači evo, to je od bivše radnice tvornice Đale citat: troska je gadna kad je sitna, ne bi bilo dobro da ti zlato uđe u nos i pluća. Znači jednostavno toliko usitnjena, zasigurno ne može biti u potpunosti bezopasna. Ovo su Biljane Donje, dakle selo Ran Kotarima, koje se nalazi doslovno uz autocestu u zaleđu Zadra, i na ovoj slici možete vidjeti da još nema ničega, da izgleda kao normalno selo, poprilično doduše porušeno tijekom rata. I sad imamo još dvije fotografije, to jest satelitske slike na kojima vidimo kako to brdo pomalo raste. Znači ovo je neka ranija faza iz 2010. kad se tek krenulo dovoziti, i ovo je završna faza da možete usporediti biti veličinu i količinu. Mislim da ranije se spominjalo da se radi o 200.000 tona, a nekakve recentnije brojke su oko 150-160.000 tona, ali teško je to precizno izmjeriti. I ovo je nekakva najnovija slika da vidite da još uvijek tu Crno brdo stoji. Inače Crno brdo je naziv koji su sami mještani dali, mještani Biljana Donji dali to gomili otpada. A isto tako mislim da je bitno spomenuti da su biti Biljane Donje većinom pravoslavno stanovništvo živi tamo, koje je za vrijeme rata, mislim to su ljudi koji su većinom rođeni i odrasli baš u tom selu, ali su za vrijeme rata pobjegli i baš u periodu kad su počeli obnavljati, kad su se počeli vraćati, kad su počeli obnavljati kuće, su im dovezli ovu gomilu otpada koja nema apsolutno nikakve veze sa Biljanima Donjim. Jednostavno je u nekom momentu privatno iznajmio teren. Mislim da je ta osoba bila prevarana na način da je bilo prezentirano da se radi o građevinskom otpadu, tako da vjerojatno ni ta osoba nije bila svjesna šta se tu dovozi. Ja mislim da je još dodatni problem što se djelomično preljeva i na zemljište Hrvatskih šuma, tako da to dodatno komplicira i politički situaciju. I mještani se jesu bunili, bilo je više prosvjeda, svaki toliko ih posjete novinari i pokušava se nešto napraviti, ali jednostavno nevjerojatno da se još uvijek to Crno brdo nalazi tu, jer čak je bilo nekakvih službenih rješenja, počevši od ministarstva zaštite okoliša ili kako se već sad zove, koje je 2015. godine naložilo uklanjanje vlasniku. Uklanjanje tog Crnog brda, to nije napravljeno, onda je praktički Europska unija, Europski sud je presudio protiv Hrvatske da nije zaštitila svoje građane jer da je nepropisno deponirana ta troska na toj lokaciji. I sad, ako pratite slučajno ovaj slučaj, doslovno se zadnjih tjedana ponovo poteže po medijima, jer pošto Hrvatska sad opet nije izvršila uklanjanje, onda Europska unija opet prijeti da će ne biti novčane sankcije. I recimo evo jedna fotografija, čisto da vidite kako to izgleda iz nekog drugog ugla. Dakle, kuća se nalazi jako blizu i to nije problem samo Biljana Donjih, nego svih okolnih sela, jer prosto vjetar raznosi nasuprot Škabrnja i neka druga mjesta, znači sve raznosi apsolutno svugdje okolo. I ovo je par fotografija, čisto da vidite atmosferu
atmosferu tog sela, dakle dosta kuća je razrušeno ili je obnovljeno nakon rata, ali na način da su sami mještani, neki od mještana su mi pričali da se poprilično pušarilo oko obnove, a to možemo vidjeti sad nakon ovih recentnih potresa, šta se sve nalazilo u kućama koje su se nažalost srušile, a koje su obnavljane baš u tom kontekstu. Ovo je mislim da moram prvo naglasiti, pošto sam pozvana da prezentiram ovaj rad u nekom specifičnom kontekstu, onda sam odlučila ubaciti nekakve radne materijale koje inače nikad nisam prezentirala javnosti. Dakle, sam rad je prvi put prezentiran, ovo nije rad, ovo je samo skica iz procesa i promišljanja rada. Prvi put je prezentiran 2015. godine u Galeriji Studentskog centra i znači nekakva finalna realizacija nema veze s ovim, ali čisto sam htjela napomenuti da je nekakva moja prva ideja bila da povežem, pošto je onako ta brda podsjeća na neki način na nekakav pusti otok ili nešto slično, a najviše potaknuta činjenicom da je na neki način, čini mi se, najveća gomila troske koja je maknuta iz Šibenika, da je prebačena u Biljane Donje, baš onaj gdje se nalazi plaža Banj, pa mi se nekako činilo bizarna i strašna cijena šibenskog turizma, da je eto neko drugi dobio šibenski tvornički otpad. Tako da je prva ideja bila više išla u smjeru nekakvog, na neki način nekakav začudni turizam ili nešto vezano uz to, ali sam slučajno u jednoj knjizi pronašla pojam geografski determinizam koji mi je na neki način poprilično promijenio cijeli smjer rada, a taj pojam se odnosi u biti na čvrste veze koje između krajolika i stanovništva koje živi u tom kraju, počevši od toga kojom će se gospodarskom granom baviti do vjerovanja, praznovjerja, na toliko toga u biti sam krajolik utječe, ali između ostalog i na narodno stvaralaštvo, pa tako i na narodne nošnje. Na materijal koji će se koristiti na razne druge kulturne običaje i onda sam se sjetila u biti da malo sam krenula istraživati kako uopće narodno stvaralaštvo Ravnih Kotara izgleda, što je specifično za taj kraj i sjetila sam se da sam još ranije vidjela neki taj motiv četverokuke i odmah sam posudila knjigu koju je kolega Jadran donio da je možete vidjeti uživo, knjiga koja je baš posvećena četverokuki, jer se radi o vezu Ravnih Kotara i Bukovice, dakle baš u selu Biljane Donje se zasigurno taj motiv koristio. Četverokuka u biti osnovni oblik tog simbola počinje od križa, a ono što je meni bilo na neki način dirljivo inspirativno je činjenica da taj križ i ta četverokuka simboliziraju nadu i zaštitu. Nekako mi se činilo da bi bilo dobro povezati tu nekakvu doslovno već u ovom periodu napuštenu tradiciju. Dakle, narodne nošnje su danas postale samo nešto što se koristi u nekakvim folklornim proslavama koje samo evociraju život koji se nekad živio, ali u suštini više nisu aktualne na isti način na koji su nekad bile. I nekako zanimljiv mi je bio taj, baš u knjizi se spominje taj termin simbol ispražnjenog značenja koji se jednostavno na neki način i nesvjesno ponekad samo reproducirao i prenosio sa generacije na generaciju. I nekako mi se činilo da ta simbolička zaštita je ono što, ako već ne prava trenutačno koja nije u mojoj moći, da nekako simbolička zaštita treba baš mještanima Biljana Donjih. Ovo su isto neke skice koje sam iskopala iz foldera iz 2015. godine, koje sam pronašla na internetu, gdje sam samo razmišljala kako tu na gotovo napuštenu tradiciju prilagoditi novim okolnostima. Dakle, nekakva krovno pitanje koje sam samo sebe pitala, potaknuta tim pojmom geografski determinizam, je kako jedan postindustrijski, artificijelni i opasan krajolik utječe na stanovništvo ovog sela i kako utječe na njihovo narodnost, kako bi imaginarno utjecalo, znači nekakva moja interpretacija, kako bi to Crno brdo utjecalo na narodno stvaralaštvo Biljana Donjih, suvremeno,
I prvo sam ovdje, znači možete vidjeti što je ovo iz fundusa muzeja Šibenika. Da. Dakle, kolega je donio jedan primjer gdje možete vidjeti original četverokuku nastalu u svom izvornom kontekstu, pa smo je u nekakvu instalaciju samo za večeras povezali sa ovom mojom maskom koju ćete kasnije vidjeti kako izgleda kao dio rada. Znači, ta četverokuka je inače jako šaren vez, a meni se nekako činilo da bi bilo dobro da tom nekakvom mimikrijom i prilagodbom novom krajoliku da u biti da sve postane sivo. Ovo isto preuzeta ilustracija, to je fotografija iz ove knjige koju sam ja nekako pokušala kolažirati jer sam razmišljala da bi bilo u biti pored te simboličke zaštite od pomoću veza, da isto tako koristim tu simboličku zaštitu kao nekako masku, kao nekako zaštitno dijelo, kao uzaludno zaštitno dijelo od problema koje Crno brdo donosi i naravno da sam isisala svu saturaciju tako da preuzme boje Crnog brda. Ovo su neke skice koje sam čisto radila da isplaniram kako će taj vez izgledati na kostimu. I dakle, i ovo isto iz te knjige preuzeta ilustracija, ali isto je oduzeta boja. Ovo je recimo haljina koja mi koristila kao nekakav predložak za haljinu koja je postala dio kostima, koji je postao dio rada. Tako da u biti ovo što ću vam sad prezentirati su fotografije koje su nekakav osnovni dio tog rada Crno brdo. Radi se, ja ovaj rad percipiram kao nekakav fotoperformans, dakle napravila sam kostim koji je nekakva kombinacija zaštitnog odijela i narodne nošnje, kao što sam rekla, prekriven tim vezom četverokukom, simbolom nade i zaštite, ali u biti sam nosila taj kostim šetajući po tom Crnom brdu kao nekakva umjesto mještana, kao nekakav simbol mještana koji u biti bezuspješno pokušavaju izaći iz tog Crnog brda ili ga se riješiti, ali ne mogu. Ova fotografija je bitna jer je jedina koja u biti stavlja cijelu situaciju u realan kontekst na zemlju i jer se vidi da se radi o autocesti, a ostale fotografije su zamišljene da više izgleda kao nekakvi prizori s nekog drugog planeta ili u biti činilo mi se da je bolje da je ova situacija toliko, iako toliko bizarna sama po sebi, da je treba nešto dodati jer nisam željela samo dokumentirati situaciju, nego sam htjela dodati nešto još dodatno simbolično, tako da u biti ovo su fotografije, taj fotoperformans na kojima se ja u tom kostimu krećem tim Crnim brdom. Pa ćemo samo prevrtiti fotografije. Ovo je maska koju naravno vidite sad tu i uživo i možete kasnije je i pogledati i dotakniti ako treba, nije problem. Ali jako bitan dio rada pored ovih fotografija je audio razgovor sa Žiko Ševom koji je jedan razgovor i ono što je dosta bitno, nisam željela, znači možete, nema smisla da sad puštamo u ovom kontekstu taj razgovor jer traje nekih 15 minuta, ali možete ga pronaći na internetu, na mom e-mailu pa ga možete slobodno poslušati. Ovdje sam stavila samo nekakav kratki isječak, ali ono što mi je bilo bitno je da ne pričamo samo o tome što se danas tamo događa, nego nekako da pokušaj prepričati način na koji se nekad živjelo u tom selu koji iz ove perspektive današnje distopije tog sela djeluje toliko idilično i gotovo nadrealno, znači doslovno u potpunoj suprotnosti onoga što danas žive. Ne znam, jeste pročitali sami ili da vam ja čitam. Ali kažem, imate i ovim novinama koje možete kasnije pročitati kratki ulomak razgovora s njim, tako da može se naknadno doći do toga. I ovo je jedna fotografija koju ponekad izlažem zajedno sa fotografijama Crnog brda, ovisno o kontekstu, jer prije nekih,
7-8 godina iz nekog meni nepoznatog razloga su u Šibeniku odlučili koristiti isti taj kamen, istu tu trosku kao ukras javne površine. Nekako mi to bilo potpuno bizarno, a s druge strane mi je bilo zanimljivo da nekako ova geometrija, uokvirenost tog materijala u odnosu na ove nekakve brda nalik prirodnima u prethodnoj seriji fotografija. Mislim da kad prošetate rivom da se još uvijek nalaze tamo, ali morat ću provjeriti. I kada imaju tvornički dimnjaci, pošto već pričam o ovoj temi, mislim da je bitno spomenuti i taj nastavak, na neki način nastavak projekta, iako se ne veže direktno za Crno brdo. U biti mi je uvijek bilo žao da, pošto sam, znači ja sam krenula raditi rad u tvornici elektroda Ferolegura, a ne o Crnom brdu, jer jednostavno prije, kao i većina ljudi Šibenika i većina ljudi općenito u Hrvatskoj, mislim da uopće nisu bili upoznati s tim problemom. Možda samo oni koji se to ticalo i eventualno nešto kasnije, mislim da je više ljudi saznalo za Crno brdo, ali prosto u tom periodu nije to bila toliko česta tema. Ali kad sam znači saznala za Crno brdo, fokus se pomakao sa Šibenika i TEF-a na Biljane Donje, nekako ta situacija mi je bila još nadrealnija i jednostavno je progutala svu moju pažnju. Ali sam imala nekakvu grižnju savjesti da se nisam dovoljno posvetila Šibeniku i samoj tvornici, jer uvijek ističem da na tu industrializaciju i naravno kasnije deindustrializaciju treba uvijek gledati ambivalentno, da osim naravno da troska nije i industrijski otpad nije jedino što je ostalo Šibeniku u nasljeđe, da je kogod je iz Šibenika ili ima nekakve veze sa Šibenikom, znaju da su, a i svako mjesto ima neku svoju sličnu tvorničku i propalu tvorničku priču. Mislim da svi znaju koliko je grad bio isprepleten sa tvornicama i koliko su praktički tvornice utjecale na sam razvoj grada i koliko je života isprepleteno sa tim tvornicama, pogotovo u Šibeniku TEF i TLM. I u suradnji sa umjetničkom organizacijom Otvoreni likovni pogon preko natječaja za mlade umjetnike biti sam prijavila tu temu i realizirali smo rad u nekakve dvije faze. Prva faza je bila doslovno šetnja po terenu TEF-a, ali se snimao zvučni zapis i 3 bivša radnika tvornice su nas u biti vodila, bilo je naravno otvoreno za javnost, oni su nas vodili po terenu i pokušavali rekonstruirati šta se sve na tim lokacijama nalazilo nekad kad su oni radili. Naravno bilo mi je bitno i saznati nekako njihovo današnje mišljenje o tvornici, ali u biti saznati što više zanimljivih informacija, počevši od te konkretne lokacije na koje se gotovo ništa više ne nalazi od tvorničkih zgrada, nešto sitno, ali više ove upravne zgrade i slično. Tako da je to znači prva faza. Šetnju smo završili na lokaciji gdje se nalazila tvornička menza, ali od nje ostao samo zid. I onda smo im servirali pancetu, mlijeko i vino, ako uspijete pročitati ili ako slučajno imate ove novine, onda ćete saznati zašto je taj izbor tih namirnica, jer su na neki način simbolički vezane u samu tvornicu. A druga faza projekta su novine koje su inspirirane činjenicom da je većina tvornica u određenom periodu tijekom Jugoslavije da su izdavale svoje vlastite novine, uglavnom na mjesečnoj bazi, pa tako i tvornica Elektroda Ferolegura Šibenik. Dakle, mislim da nekih 30 godina da su izlazile te novine, srećom čuvaju se u arhivu, u knjižnici šibenskoj, ali i popriličan broj bivših radnika čuva još uvijek sve brojeve. I mislim da su te tvornice dragocjeni izvor bilo kome koga zanima industrijska baština. Dakle, mislim da jednostavno ja ovo pitanje TEF-a promatram i kao naravno dio industrijske baštine koja je nažalost, koliko god je Šibenik bio snažan industrijski grad, mislim da smo uništili toliko toga u smislu da se nije sačuvalo dovoljno artefakata, gotovo se ništa bitno nije sačuvalo, a mislim da smo mogli doslovno imati muzej industrializacije Šibenika.
Tako da sam prošla kroz dosta tih, ne kroz dosta, nego kroz sve brojeve tvorničkih novina, iz njih sam izvlačila nekakve čisto onako najbazičnije informacije, ali najveći dio sadržaja novina čine upravo razgovori sa bivšim radnicima, sa njih 10-ak i podijeljena na nekakve teme koje nisu toliko, koje su više onako slobodno strukturirane, nekakve teme koje su mi se činile bitne za tu tvornicu. I znači imate tu jedan primjerak pa slobodno pogledajte, ako nema još previše sačuvanih primjeraka, ali ako nekoga baš zanima mogu vam poslati ili PDF pa se slobodno javite mailom ili možemo se dogovoriti naknadno negdje dodam ili pošaljem primjerak. I u biti bi završila s ovom fotografijom s terena TEF-a gdje se u biti vidi koliko se otpad nalazi još uvijek i blizu šibenskih kuća i koliko mislim da je to jedno pitanje koje Šibenik treba hitno riješiti, ne hitno nego već smo ga trebali odavno riješiti i u biti i mislim da treba pametno pristupiti što sad s tim prostorom, znači prvo ga sanirati što hitnije, ali i na koncu čuti nekako javno mnijenje i mišljenje Šibenčana što oni žele od tog prostora i da se nekako pokuša naći kompromis između onoga što danas se inače radi s ovakvim prostorima i onoga što bi građanima i građankama Šibenika zaista služilo. Mislim da je to od mene, ali ako imate bilo kakva pitanja, mislim da bi bilo super da postavite ili možemo kasnije opuštenije razgovarati.